Sjecite ovo kliperi lijepo. <laughs> Zašto sam ovo računao? Samo treba ulagati u nekretnine. Znači ovo, ovo kliperi, eh, kad budete klipovali ovo i sjecite ovaj dio i ovaj dio ubacite na početak da ne dođe neko tamo sa strane i da kaže vidi ovo gdje bila kurči se na streamu. Zašto je ovo sve računato? A ovo je izračunato sve zato što je čovjek došao na stream i napisao donaciju u smislu lako si zaradio pare pa si lako i bacio pare. Ono što sam ja htio narod da pokažem jeste da koliko sam ja dosad para bacio. Razumijete, to nije bacanje para za mene, to je za mene ulaganje u nešto što od čega ti zarađuješ i cilj ovoga jeste da ljudi vide, zato što ja stvarno sam mnogo para zaradio preko streama, to, to stvarno ne možeš, ne možeš, da, da porekneš, brate, to ste i vi vidjeli tokom čitave ove godine i hvala vam, neizmjerno vam hvala na tome, što od donacija, što od sponzora, što od onog, što od ovog htio sam ovime da prikažem ljudima da dosta toga što su oni donirali je isto tako i uloženo da bi uživali u ovome. Znači, i zato što sam rekao na, na početku streama, baš kad smo pričali o ovome, da sam ja skoro 30-40% svoje zarade od streama i uložio u stream. Da bi on izgledao kvalitetno i da bi izgledao bolje. I čisto da ljudi koji su donirali na ovom streamu da znaju gdje su dijelimično njihove pare odšle. Da nisu odšle, brate, na na izlaske, na provode, na zajebancije i to, nego dosta toga je odšlo u opremu zapravo. Eto, to... Znači, 13.349 eura sigurno. Ja mislim da je to to. Rasvjeta, rasvjetu sam računao. 13.349 eura je uloženo što u računar, što u setup, za streamovanje, uglavnom sve ukupno ove godine. Znači kad bi računali i ono što sam dobio sponzorski i ono što sam ja plaćao svojim parama. Bez dostave, bez ničega, znači samo dijelovi i to je to. Otprilike, znači da bi imali ovakav stream, treba vam malo manje od ovoga, znači nekih devet. <laughs> da bi imali ovakav ovako stream da izgleda, znači treba vam otprilike devet <laughs> hiljada eura. Stari procesor. Pa, stari procesor je li bio u ovoj godini ili je... Nije, ovo je samo u ovoj godini, ovo je samo u ovoj godini. Stari procesor je bio u prošloj godini. U prošloj godini je stari procesor bio. Njega smo, novi procesor sam kupio prošle godine, odnosno na početku same ove godine. Znači negdje između nov, stare i nove godine, otprilike. A pa šta je to? Ništa, ba ništa, bukvalno, brate. Znači, 13.349 eur, to ban. 26.000 maraka. Idi, buraz stan plus internet. To neću ni ne računati bukvalno. Al by the way, da se razumijem, u ovaj stan sam uselio zbog streama. I zbog interneta. Optičkog, da bi imao bolji stream. Odnosno, brži stream, kako god hoćete. Da to formulišete. I to računajte kao dugoročni trošak. 300 eura svaki mjesec. <laughs> plus internet 400 eura svaki mjesec. Ne 400, lažim. Manji. I Lamin kalkulator, na to sve još 5 eura. Čalim <laughs> Ali nećemo računati stan i internet, jer to mi je svakako. Monitore sam izračunao, brate. Jebeno, brate.